Samo ove godine na natječaj pristiglo 620 priča, od kojih je 50 objavljeno u Večernjakovom obzoru. Kao i svake godine, najbolje priče i autore birao je stručni žiri. Ove godine na čelu sa predsjednicom, književnom teoretičarkom i kritičarkom Helenom Savlić-Tomić. Uz nju u žiriju su bili i Sejd Serdarević, glavni urednik izdavačke kuće Fraktura, kritičarka Večernjeg lista Maja Car, urednica kulture Večernjeg lista Milena Zavić i književnik, sveučilišni predavač i selektor priča gospodin Tomislav Savjek. A vi koji pišete, znate koliko je pisan na intimna stvar, na stvar, na poduhvat u kojem trebate poprilično samoće, slobodnih misli i čiste duše. Zato mi je drago da smo u ovom prostoru kod mojih dragih prijatelja, Mire, koja je isto jedna posebna duša, i njenog Joška, koji je njen čovjek za sve, pa se nas ponovno ovdje okupili i nekako u ovom prostoru da se bar mi iz Večernjeg lista osjećamo ugodno, onako lijepo. Kao što ste čuli, kratka priča, više od pola stoljeća, 57. natječaj. Sad zamislite, to često ističe, pa ću i danas istaknuti što je trajalo na ovim prostorima 57 godina. Ljudi volim ponoviti da su se mijenjale ideologije, države, ali kratka priča je opstala. To govori nešto o potrebi da se piše. Iako možda ponekad pomislimo da u vremenu u kojem živimo, brzih informacija, društvenih mreža, da malo čitamo i da vrlo površno pišemo. Kratka priča pokazuje da to baš nije tako i ja mislim da je to za ovu našu civilizaciju ili civilizaciju kako mi poznajemo jako bitno. Pisati i čitati. Se zamisli da je neko prije 100 godina nekome rekao da će biti bitno pisati i čitati. Međutim, sami znate, uhvatite se nerijetko kako šaljete neku poruku sa možda jednom riječju. Sve drugo neke skraćenice, neki smješko, plačko, palac gore, itd. Slično je sa čitanjem. Čitaju se najčešće samo naslovi. Nekad su bili nadnaslovi, podnaslovi, a danas samo naslovi. Za čitati tekst ipak trebate, opet se vraćam, na neko svoje vrijeme. Iz tjedna u tjedan, što nam se objavljuje i onda kao žiri smo posebno zadovoljni kada na jednom mjestu možemo vidjeti kako nam se javlja sve više i više mladih autora, kako su to autori koji vjeruju u hrvatsku riječ. Uvijek imamo neko nestrpljenje, odnosno ne želimo dobiti priču na tragu intervjua austrijskog premijera, dakle priču koja je u stvari puna emotikona i SMS nekih kratkih riječi. Dakle, još uvijek kroz kratku priču živi hrvatska riječ s jedne strane, a s druge strane nas raduje što ju prepoznaju i oni kojima je kratka priča prvi jedan iskorak u prostor hrvatske književnosti. Naravno, i doajeni hrvatske literature gotovo uvijek su s nama, neki u konkurenciji, neki iznad, a mi želimo, iznad konkurencije, a mi želimo kao žiri upozoriti na one koji dolaze i pohvaliti one koji su i dalje vjerni Večernjakove kratke priče. Nadrasta i sam Večernji list, nadrasta i sam povijest, ne samo hrvatske književnosti. To su obje ove stvari su komplementi i sama priča. Tribusom kaže
kaže svaki pisac koji drži do sebe mora dobiti treću, drugu, prvu nagradu. Ja kažem, to je bila jedna subliminalna poruka žiriju, ali osobno sam ja zapravo najveću nagradu dobio, to moram reći, kad sam uvršten u antologiju 50 godina, 50 priča i zapravo jednoj, kažem, kulturi koja je tako slaba s kontinuitetima, ovo je dragocijeni natječaj, dragocijena nagrada. Još jedan put hvala svi. Probrane riječi, snažne neizgovoreni prikazi muškog zlostavljanja ostavljaju gorak okus đubrite. Autorica se pokazuje. Nam je čast što sam danas ovdje. Prije 3 godine sam osvojila ovu istu nagradu, ali nažalost nisam mogla doći jer je bila korona pa smo to uradili online i morala sam nadoknaditi to na neki način. Nakon 2 romana ponovo pišem rukopis kratke priče i drago mi je što je upravo ova priča nagrađena, ona je jedna. Teško reći, ali meni je jedna od najboljih priča koju sam ikad napisala, nastala jako dugo. Zapravo je prvi put kad sam upoznala djevojku od 18 godina, tada je meni bilo 18 godina, ona se već tad razvodila od ratnog zločinca. Ja to nisam nikada mogla zaboraviti, znala sam da ću jednom morati napisati priču, ona je sad je došla. Ja jedno snimam.